Usprkos izgradnji dvorane, školski okoliš sačuvan i još je ljepši nego prije. Pred školom se uzdiže zaštićena lipa iz vremena Bele IV, spomenik prirode. Na ulazu pogled osvajaju penjačice i ruže. Spiralno oblikovana živica i prozračna stabla breza odvajaju ljepotu škole od glavne prometnice. Tu je i jezerce s mostićem obraslo zečjim ušima i gorskom lavandom. Škola ima povrtnjak, voćnjak i vinograd, te etnokutak toga kraja i vitrinu s restauriranim primjercima originalnih zdjela, alata i nakita iz utvrde Čanjevo iz razdoblja od 15. do 17. stoljeća. Osnovna škola Visoko darovala je svoju unutarnju i vanjsku ljepotu svojim učenicima. Opravdano od danas nosi naziv kao i osnovna škola kardinala Alojzija Stepinca u Krašiću, pobjedničkog školskog vrta kontinentalne Hrvatske za 2010. godinu.